Za one koji se žele baviti nekim tradicionalnim poslom, recimo u Krapini, dobra vijest. Pučko otvoreno učilište ove godine verificiralo je program osposobljavanja za pčelare, što je se pokazalo kao pun pogodak. Novi program Pučkog otvorenog učilišta pokrenut je na inicijativu Udruge pčelara Krapina. Ljude koje čujete iza nas su zapravo većinom članovi te udruge, ljudi koji već imaju pčele ili se tek misle time baviti, ali uglavnom zainteresirani su jako, dolaze nam na nastavu redovito. Trenutno se nalazimo na praktičnom dijelu nastave, onom koje se u zimi može napraviti. A može se puno. Dok pčele miruju, pčelari čiste i dezinficiraju rabljene košnice ili pripremaju okvire. Sve to pokazuje im Damir Krog, koji pčelari 12 godina. Svaku godinu moramo 1/3 okvira mijenjati u košticama, pa onda mogu to probati, kako se žiči okvire, kako se izrađuju okviri, kako se stavlja satno osnova unutra sa grijanjem tih žica, kako se nateže žica, znači baš praktični dio koji svaki pčelar mora proći. Dragec Kiseljak ima 40 košnica, a pčelarsku školu je upisao jer kaže lakše učiti na tuđem iskustvu nego na svojim greškama. Tehnologija ide napred, dolaze nove bolesti koje treba liječiti, tu uvijek treba znanja koja ne može čovjek steći kroz literaturu. To se upisuje u elektroničku radnu knjigu i normalno dobiva se diploma. To nam je još jedno zanimanje, dodatno. Uz pčelara, Krapinsko učilište organizira i školu za voćara, vinogradara, knjigovođu za obiteljska poljoprivredna gospodarstva. To su, kažu, najpopularniji tečajevi.